はい、もう。malo kantu u zrak. Dobre. Turnir je bio dobar, odigrao, malo bio težak, bilo je dosta sunčano je bilo, tako da bilo je teško izigrati, pogotovo u onoj prvoj utakmici. Dosta smo se mučili u onoj prvoj utakmici protiv Lokomotive. Lokomotiva je tu možda ipak jedna ekipa koja je iza nas, a ova ekipa, vidjeli ste sami, da praktički u cijeloj utakmici ekipa Babić-Krpan vrlo su teško dolazili, praktički nisu napravili ni jednu šansu. Dečki su ispoštovali sve ono što smo se dogovorili u slačionici, tako da je to lijepo na kraju ispalo i bilo je puno šansi i moglo se puno vidjeti. Napravili smo jednu dobru selekciju tih dječaka 2000. godište, gdje vidite da igraju agresivno, da igramo brzo, gdje težimo nekoj igri da što prije napadnemo protivnički gol. Kažem, dobra je generacija i treba samo nastaviti s njima raditi i bit će sve u redu. Pa zadovoljan sam s ovim turnirom, dobro smo igrali, ja i moja ekipa i očekivano smo dobili. Pero Radaković kao legenda našeg kluba, koji je u to vrijeme bio jedan od najboljih igrača i, kako bi rekao, i lige i jedan od boljih igrača u reprezentaciji, ostavio je dubok trag u tom periodu, možda kratko, tragično je preminuo ovdje pod ovim našim stijenama i od tog trenutka u biti klub već 44 godine pokušava obilježiti neku, kako bi rekao, tradiciju i sjećanje na nekog od igrača koji je u biti samim svojim nekim dijelom kao prvi riječki reprezentativac zajedno sa Vladimirom Rukarićem nastupio tadašnju reprezentaciju Jugoslavije i ostavio je u svoje vrijeme, kažem, jedan, stvarno možemo reći, jedan dubok trag. Klub je jednostavno uzeo njega kao neku ikonu u tom nekom trenutku i razvila se kao jedna priča u kojoj je, pokazujemo djeci u biti da nekim svojim pravim putem, zalaganjem, radom možemo doći do nekog cilja. Izgradnjom kampa računamo da ćemo moći napraviti jedan turnir. Neću reći da li će biti u istom rangu kao Kvarnerska rivijera ili nešto slično. Zasigurno bit će jedan ozbiljniji i bolji turnir i nadamo se da ćemo to napraviti.